ljudske nasuđe. Povodom njegove smrti, pamti 60 godina i naše dvije obitelji uvijek su se i cijenile i poštovali. Ne znam zašto. Možda zato što nam je otac Nikola jedan. Crnač je mjesto koje je dao brojne sreće. Od Velja, Ćorića, Šaravanja, Ljubića, Karčića. Kad smo pokojni Frazdek koji ja obukli Franjevački habit, maturirali, tada je pokojni Frajlija pošao u sjedlište. Kad smo mi pošli na studij u inozemstvo, on je pošao na studij u Sarajevo. Poslije nas je život rastavio. Svatko je otišao na svoju stranu. Kada imao malu misu u crnču, u ovoj dragi, ja sam mu propovjedao na toj mladoj misi. Tada je nas bilo 6 fratara i sestrića. 2 napun snage, Frajerko i Frablava. 2 na početku svećeničkog djelova. 3 pokojni Zdenko, Fravendeli i ja. I jedna nova mladica koja je tek trebala izniknuti i sijati sjeme Božje riječi na ovoj tvrdoj, sušnoj, suhoparnoj hercegovačkoj zemlji. To je bio Frajlija. Posle je otišao Crnač, nema više ni fratara. Imamo jednog Isuna, on je rođen u Oklaju, ali korijen je u Crnču, na Glavici. Tu je korijen, i odatle je ta matica. Neka ta matica bude snažna, mjesto nas, svi 6, jer i nas dvojici je predvečerje zemaljskog života. Ilija je kratko vrijeme bio u Hercegu, nekoliko godina u Mostaru, kasnije u Švicarskoj, ne znam o tom ništa. Znam da mi svaki put za vrijeme rata, kad je došao u Mostar posjetiti majku, navratio usrednost. A njegova majka, to se obično kaže, a ona to u istinu jest. Ona je volila svakoga frata kao svoje dijete. I on je svaki frata bio njezin Frajlija. Frajlija je bio osebujna osoba. Često puta teško je shvatiti. Trebalo je duže vremena s njim živjeti, da ti shvatiš uopće njega i kao čovjeka i kao redovnika. Ali jedna je stvar sigurna. Volio je Isusa Krista. Volio je vađenje. Volio je crkvu. Volio je svoju provinciju. Volio je svakoga vrata. A više se od čovjeka ne može ni očekivati. Teško je bilo. Godinama i godinama i konačno završio je njegov križni put zemaljskog života. Za sve ono dobro koje je učinio ovdje na zemlji, neka mu Gospodin podari vječni pokoj, a njegove rodbine, braći, nevjestama na poseban način, jedna koja je vrlo često dolazila kod njega,
svijeta i sna. Pokoj vječni, daj mi Gospod. Poštovani familijenko, familijo, doželjko, braćo, svećenici, časne sestre, poštovani članovi obitelji, pokoj Efraimije, braće i sestre vjernici. Iako živimo, iako umiremo, Gospodinu pripada. Ova rečenica iz poslanice Rimljanima trebala bi biti gesto i pravilo ponašanja za svakog kršćana. Iako tako pripadnom Kristu, s lakoćom primjećujemo obitelji široj zajednici kojoj pripadamo, može li se za nas, koji se priznajemo kršćanima, biti bolje svjedočenja kršćanske vjere i može li biti veće radosti? Danas pokopavamo zemlje ostatke jednog takvog svjedoka vjere, svjedoka koji je doista pripadao Gospodinu i radosno mu služio. I prije nego li kao uobičajeno iznesem na ime i životopis, neka ne bude dopušteno istaknuti nekoliko pojedinosti iz njegova života. Više puta je znao govoriti da nije pomišljao postati frater do trenutka kada je susreo pokojnik fra Ferdu Vlašić. On je tada učenicima na Brijegu govorio o partizanskim zločinima i o ubojstvu širokobrijeških vratara. I ponavljao bi, kada sam završio osnovnu školu, opet sam fra Ferdu susreo u samostanu na Širokom Brijegu i tada sam rekao, e, hoću biti vratar za inak, krvnici ne smiju pobijediti. Evo takav je bio naš Fraili. Iako donekle i simpatično oko u okođenju, Fraili je nastojao i želio da njegov život uistinu bude druženje s Gospodinom Bogom. Baš onako, kako se lijepo izrazila književnica Ivana Brlić-Mažuranić, ne moj svijet nije rata, ne moj život nije rata oko koje život kruži, moj život koje silno raskupalo, rasvjetalo, na kome je Bog se sa mnom družio. Iako je većinu svog svećeničkog života proveo u Švicarskoj, domovinu je uvijek nosio u srcu, kao i svoju redovničku zajednicu kojoj pripada. Prije dva dana, 10. ožujka, životna lađa naše Rafaelije doplovila je do obala vječnosti. Nadamo se i vjerujem da on već gleda na potu Božijega lica, jer se kao redovnik i svećenik zavjetovao i želio je u svemu vršiti volju Božju. On je prepoznao svoj život kao dar i radovao se životu, njegovim rasponima, životu u sebi, životu pokraj sebe, životu u vremenu i vječnosti, životu prije i posle smrti. Frailija rođen 2. veljače 1948. godine u Crnuću. Roditelji su bili Nikola i Mara, rođena Prska. Osnovnu školu od 55. do 63. pohađaju u Crnuću te na Širokom Brijegu, a Franjevačku gimnaziju 63. do 67. Visoko, redovnički kabinet je obukao 14. srpnja 1967. na Hluncu. Filozofiju i teologiju studiraju u Sarajevu i u Lucernu. Vječne zavjete položio je 31. ožujka 74. u Tomislavgradu. Za đakona je zaređen 22. prosinca 1974. u Lucernu, a za svećenika 15. lipnja 1975. u Cirihu. Svoje svećeničko djelovanje započeo je kao duhovni pomoćnik u Mostaru od 75. do 78. Od izvjesu 78. do 80. bio je duhovni pomoćnik u misiji San Galen, a od 80. do 87. voditelj misije. Od 87. do 94. bio je duhovni pomoćnik
misiji crkvi. Od 1995. do 2014. kao što smo čuli, osnivač i voditelj misije Harap. I kraj 2014. dolazi ovdje u samostan našeg kulturi. Braće i sestre, ovo je u kratkim crtama iznesen životni put jednog čovjeka, kršćanina, svećenika, šturo i siromašno. No i za ovih riječi krije se čitava povijest jednog čovjeka, koju najbolje poznaju Bog i on sam. Dobri i milosrdni Otac, neka mu bude plaća i nagrada za sve dobro što je činio, a za ljudske nedostatke koje svi imamo, molit ćemo se Bogu da mu oprosti i uvede ga u prostranstva svjetlosti i mira. U ime braće i vladara našega samostalnog širokog vrijedu, moje osobno ime Luka Česne se stara koja ne djeluje izražava iskrenu suću obitelji Boga i Efraimije, njegovo braće Ivanu i Tadi i s njihovim obiteljima, obitelji pokojne brata Rade, sestrama Ruži i Ani, njihovim obiteljima. Mnogi su nazivali i izražavali svoju iskrenu suću, neki su to i pismeno poslali, pa ćemo samo pojedine spomenuti. Naš mjesni biskup, Otac Ratko, svoje ime u ime bio biskupija, izražava iskrenu suću i provinciji i obitelji pokojne da frajliju. Ravnatelj dušobrižništva za Hrvata u inozemstvu, veličanstveni Tomislav Martinić, poslao je izraz za sućuti provinciji u kojima ističu pokojni Frejlija u svom bogatom, ispunjenom svećeničkom, redovničkom životu služio je našem narodu na više mjesta. Kao nacionalni ravnatelj dušobrižništva za Hrvata u inozemstvu ističem ovdje njegovo služenje u Švicarsku, a posebno u misiji Arao gdje je ostavio duboki trag. Neka ga dragi Bog nagradi za vjerno služenje i svjedočenje. Školske sestre Franjevke Krista Kralja, provincijalka sestra Zdenka Kozina, među ostalima piše: zahvaljujemo Bogu za dar njegova života i sve dobro što je Frejlija činio, osobito za njegovu 40-godišnju službu za Hrvate katolike u Švicarskoj. I naša provincija, napose zajednica Hajdronu, bila je vjernikom Frejline Franjevačke susretljivosti i dobrote, godinama je spremno i nesebično, po vremenu i nevremenu, vodio sestre u mjesečni duhovni obnovu. Stoga zahvaljujemo Gospodinu na daru njegova života i svemu dobrome što je činio. I na koncu, Franjevko Leutar u svoje osobno ime, u ime misije Arao koju je Frejlija čudesno osnovao i 19 godina vodio. Cijela naša misija suosjeća sa Hercegovačko-Franjevačkom provincijom i obitelji našeg pokojnjega brata Frejlija. U našoj misiji Frejlija bio prisutan punih 19 godina. Dobro znate, naša misija je velika, ali Frejlija je svugdje stizao na vrijeme i svakom pružio što je trebalo. U radosti i tuzi bio je s nama u svakom trenutku. Kada se sada sjetimo i njegova boravka i rada u našoj misiji, možemo s ponosom reći, poput svetoga Pavla apostola, da je dobar boj bio i uspješno trku završio. Nije nikada zapuštao život misijske zajednice, pastirski je vodio. Zahvaljamo Boga u svoje ime i svih članova naše misije pokojom Frejliji za sve dobro koje je u životu činio.